vaše mišljenje oko ulaska Hrvatske u Europsku uniju? To je lako pitanje, ali traži širok odgovor. Pa ne znam, bih jako javno davala svoje mišljenje. Mislite li, evo, da vaša profesija može imati, može profitirati ako Hrvatska uđe u Europsku uniju? To mislim da da. Definitivno. Hvala. Jako sam zadovoljan. Mislim da je ovo zaista veliki dan za hrvatsku demokraciju, za razvoj cijele zemlje, za sve naše građane. Respektiram i one koji su glasali protiv, to je apsolutno bilo njihovo pravo. Ali evo, kroz zadnjih 20 mjeseci intenzivno sam obilazio Hrvatsku, održavao brojne konferencije, okrugle stolove. Dakle, prema najnovijim posljednjim ustavnim promjenama, da su tehnički i samo tri birača izašla na birališta, taj referendum bio bi važeći. Drago mi je da je za čak do 2/3 hrvatskih građana poruka o korisnosti članstva u Europskoj uniji došla i ovo je jedna vrlo značajna poruka. Našim poslovnim ljudima, dakle svima će koristiti ono što Hrvatska unosi u Europsku uniju. Ona unosi svoj povijesni doprinos, unosi svoje resurse, unosi potencijale. Hrvatska donijeti Europu. To kroz povijest se pokazalo da Hrvatska biti za Europu, jer kroz niz stvari, događanja i situacija, puno se tih stvari pokrenulo u Hrvatskoj, koji su utjecali na tijek zbivanja u Europi. A ratovi su uvijek bili kako oteti tuđi teritorij, tobože štiteći svoju nacionalnu manjinu. Svi agresori su upravo to radili. Zna se kroz povijest u destrukciji Europe šta je značila Hrvatska i šta je sve polazilo iz Hrvatske. Tako da strateški će Hrvatska puno značiti za Europu. Nema nikakvih sumnji o tome, jer ja jednostavno ne vidim nijedan razlog za to. Da to dovodi u pitanje legitimitet ovoga referenduma, jer ne možemo dozvoliti da o sudbini Hrvatske države da odluči manjina birača. Postavljeno je anketno pitanje. Treba li Hrvatska ući u EU? Podsjetimo, riječ je o informativnoj anketi među slušateljima Radio Sljemena na neodređenom uzorku. Do sada je glasalo ukupno 1379 slušatelja. Od ukupnog broja za ulazak u Uniju glasalo je 94, a protiv 1285 slušatelja. Pa to je katastrofa. Katastrofa. Ja nemam riječi, ja ne spavam nikako od kad se ovo njima desilo. Ne spavam, jer sam u šoku i ja kao da se iz moje kuće prodaje. Ovo je djedovina mojim unucima. Svoje djece predam. Neće me niko slomiti, neće mafija, neće. Sram vas bilo. Nek znaju da Hrvatska nije ničija prčija, gospodo ministri. Ni vaša.